Prema trenutačnom stanju, što mislite, gdje ćemo biti klimatološki 2034. za 11 godina? Da, to je znači jedno desetljeće ispred nas. Ako znamo da se svijet zagrije svake 10 godina otprilike za 1/3 stupnja, da nam svake 10 godina svjetski oceani narastu za otprilike 4-5 cm, onda očekujemo svijet 2034. koji će biti u malo lošoj situaciji nego svijet što je danas. Znači, ne očekujemo nikakve ekstremne promjene, više nastavak njih sporih, ali upornih, kontinuiranih klimatskih promjena u atmosferi, u oceanima, u smanjenju ledenog pokrova i sl. U svakom slučaju nešto što moramo pratiti. Klimatske promjene neće stati 2034. nego da idemo dalje. Nešto o čemu moramo itekako i razmišljati i razgovarati. Tako. E pa sad ćemo. Dobrodošli u Razgovor s razlogom. Proljeće početkom siječnja, poplave, suše, svako malo vremenski ekstremi donesu nepogodu. Ako nam prije i nije bilo jasno, sada znamo. Klimatske promjene nisu nešto što će biti, nego ono s čim živimo. U čemu smo sve pogriješili i kako promijeniti modele ponašanja? Pitanja su koja nam daju mnogo razloga za razgovor s klimatologom i zamjenikom glavne ravnateljice Državnog hidrometeorološkog zavoda Ivanom Gitlerom. Hvala vam što ste s nama. Hvala na pozivu, dobar dan. Gospodine Gitler, slažete li se s ovim što sam izrekla u uvodu da su klimatske promjene nešto s čim mi već živimo ili je to možda ipak malo pretjerivanje? Koliki su razmjeri tih promjena i njihovih posljedica? Slažem se sa tom ocjenom. Kako znamo da se klimatske promjene događaju? Mjerimo. Mjerimo stanje atmosfere za potrebe prvenstveno prognoze vremena, ali kroz dulji niz godina, 10, 20, 30, imamo lokaciju u Hrvatskoj, recimo tu u Zagrebu gdje mjerimo od kraja 19. stoljeća, možemo pratiti koliko se ta temperatura u Zagrebu, u Hrvatskoj, u svijetu promijenila. I mi danas znamo da kad gledamo zadnjih 10 godina, kad gledamo kraj 19. stoljeća, da je svijet se zagrio otprilike 1,1-1,2 stupnja. To je već dosta. To je već dosta. Znači, nije problem možda zagrijati ovu prostoriju za jedan stupanj ili više, ali čitav planet je stvarno velika količina energije. Pitanje je odakle ta sad višak energije, zašto se klimatske promjene događaju? Znamo, na sreću, odgovor na to pitanje. Što se dogodilo? U 19. stoljeću, 18. počeli smo koristiti fosilna goriva. Tad je to bilo opravdano. Međutim, danas su to toliki izvori stakleničkih plinova gdje izlaze nekakvi iz prirodnih raspona emisija i količina na koje je svijet navikao. I ti plinovi imaju karakteristiku, kao što je recimo ugljikov dioksid, da zadržavaju toplinu koja bi inače otišla u svemir. I taj mehanizam sam po sebi objašnjava 90% klimatskih promjena koje vidimo za zadnjih stotinja godina. Kad bi stalo na ovim nivoima, znači kad bi zagrijavanje stalo na tih 1,2 stupnja, sve ok, nije veliki razlog za zabrinutost. Međutim, i naši trendovi emisija, i naši trendovi porasta koncentracija, i onda na kraju promjenu klimatskog sustava gdje je temperatura glavni ovaj indikator, su svi u fazi porasta. Nije to čisti porast gdje svaka godina je obavezno toplije od prethodne, nego imamo nekakvu varijabilnost i dugogodišnji trend. I to onda, nažalost, vidimo i na globalnoj razini, na razini Sredozemlja, na razini hrvatskih gradova. Nekako imamo dojam da se te klimatske promjene ipak događaju malo brže nego što smo mi očekivali. Evo i ove se danas spomenula sam, ovu zimu smo imali gotovo proljetne temperature za Božić i Novu godinu. U Sjedinjenim Državama s druge strane su bile oluje i iznimno niske temperature. Koliko je sve to zabrinjavajuće? Jesmo li uopće svjesni kolika je to opasnost? Kad se dogodi nekakva toplinski val, ovo ljeto recimo u Europi 2022. nešto kao da je neko kopirao iz budućnosti tipično ljeto u kojem imamo visoke temperature, niske vodostaje, niske količine oborine, velike požarom ugrožena područja, to se podiže svjesnost ljudi da ta stvar više nije nešto što se usputno događa, nego da problem klimatskih promjena stvarno postaje jedan od nekoliko tema koje nam mora biti svakodnevno na agendi. Je li to onda što nas čeka u budućnosti? Ako nešto ne promijenimo. Ako ništa ne promijenimo, onda će nam tako ljeta biti sve češće, takve zime sve češće. Mi ćemo dalje imati u Zagrebu zimu sa snijegom. Međutim, kao što sami već vidimo za vrijeme osobe koje su stare 30, 40, 50 godina, već same vide
da su ipak da je snijeg u Zagrebu ili nekim dijelima Hrvatske rijeđi. On se događa, ali kad se dogodi bude manje količine i tako dalje. U svakom slučaju, problem je sa klimatskim promjenama što neće ostati na ovoj razini. Ukoliko nastavimo sa ovakvim emisijama, imat ćemo sve češće topla ljeta, sve rijeđe zime sa snijegom. Znači, gubit ćemo neku granicu između godišnjih doba onda. Je, i to je jedna od posljedica. Kad bi takve anomalije temperature bile tijekom ljeta, imali bi temperaturu 40 stupnjeva. Stvarno smo imali prosinac i dijelove siječnja sa vrlo, vrlo visokim anomalijama temperature. U nekim dijelovima Europe su probijeni godišnji sezonski rekordi za temperaturu. Ponovno, ti toplinski valovi imaju veći utjecaj tijekom ljeta kad se dogode. Vidjet ćemo ovo ljeto 2023. novi test za cijeli sustav. E, kad spominjete ovu godinu, znanstvenici su već najavili da je moguće da nam se ove godine vraća fenomen El Niño. Slažete li se s tim predviđanjima i malo nas podsjetite što je to El Niño, kao da smo malo i zaboravili na njega? Da, jako dobro pitanje. Radi se o tome da osim tih klimatskih promjena koji ima nekakav trend koji traje desetljeće i tako dalje, i ljudski su uzrokovani, postoje nekakve oscilacije u klimatskom sustavu koje su prirodne. El Niño, La Niña su prirodne oscilacije. O čemu se radi? U velikim dijelovima Pacifika dolazi do promjena u temperaturi površine Pacifika. Nekoliko godina niske temperature, nekoliko godina visoke temperature. Mi sad izlazimo iz jednog razdoblja, 3 godine kada smo imali hladnu anomaliju, takozvanu La Niña, djevojčicu. Ulazimo sad u pozitivnu fazu. I što se dogodi? Imamo dugogodišnji trend, plus onda još tu jednu dodatnu prirodnu anomaliju. I procjene su za 2023. i 2024. godinu da bi stvarno moglo biti novo probijanje globalnih temperatura. Recimo 2022. godina, kad se gleda globalno, nije najtoplija. Ona je u Europi bila visoka, u dijelima Hrvatske nekoliko posto je bila najtoplija, ali globalno smo među 5-6 najtoplijih godina. Opet je to visoko, ali nije nešto ekstremno. Međutim, u sljedećih nekoliko godina, ova 23. i 24. stvarno postoji rizik da ponovno probijemo jedan novi rekord. Zašto? Zato što imamo taj dugogodišnji trend zagrijavanja i onda još prirodnu anomaliju koja dodatno pojačava te trend. Koliko će nas to približiti onoj crvenoj liniji koja je postavljena od 1,5 stupnja Celzija zagrijavanja u odnosu na temperature koje su bile prije vremena industrializacije i zašto je to ta nekakva magična linija koja se ne smije prijeći? Jako važno pitanje koje se evo i u znanstvenoj zajednici razmatra i ima utjecaj na nekakve odluke u političkom svijetu. Nekako granica od 1,5 stupanj je zadana ili prepoznato da nakon te temperature imamo još veću intenzifikaciju klimatskih promjena. Sa zagrijavanjem od 1,5 se događaju klimatske promjene na koje se mi možemo prilagoditi. I većina svijeta, čak i ove siromašnije države koje imaju ograničena financijska sredstva i moraju koristiti ne samo za klimu, nego i za rješavanje bolesti i slično. S tim klimatskim promjenama bi se mogli nositi. Mi, nažalost, ćemo vjerojatno probiti to granicu 1,5 stupnja. Neće se dogoditi nekakva svjetska kataklizma da ćemo svi izgoriti, sad malo banaliziram možda, nego će se probiti te neke prve granice nakon koje se klimatske promjene dalje ubrzavaju. Mi smo zapravo sad u situaciji kad nam ne visi samo taj cilj od 1,5, nego nam visi onaj sestrinski cilj od 2 stupnja. Gdje je svijet 2034. godine? Vjerojatno je svijet koji je probio tu granicu od 1,5 stupnja. I već ide prema 2 lagano. Tako ide prema 2 i mi se zapravo sad borimo za svaku desetinu. Ne mogu si zamisliti svijet koji je topli 3 stupnja. To bi bila već na granici ozbiljnih problema, ozbiljnih šteta. Ali ako ga zamislimo, evo taj svijet u koji je 1,5 stupanj samo topli, konkretno što bi to evo za nas značilo, za Hrvatsku? Uvijek volimo nekako razmišljati u slikama i kad to vidimo onda nam je jasnije kakav je problem. Kakav bi to nama posljedice donijelo? Što bi se nama dogodilo? Imali bi sve češću pojavu toplinskih valova. Znači, toplinski valovi, pogotovo i tijekom ljetne sezone, su razdoblje od nekoliko dana ili tjedana visokih temperatura koji mogu imati negativne posljedice na zdravlje. Tu je povišen rizik recimo od požara. Mi smo sredozemna zemlja sa velikom obalom, sa velikim i biološkim potencijalom i vidimo da stvarno ti požari na području Sredozemlja svake godine raste i površina i intenzitet i tako dalje. Osim površine temperature atmosfere raste i temperatura mora. Tako da danas se pojavljaju toplinski valovi, morski toplinski valovi. To pak može negativno utjecati na proizvodnju u ribarstvu i sl. Razina Jadrana, razina Sredozemlja, razina globalnih oceana.
raste svake godine u nekim dijelima 3 mm, neke godine 5 mm. To sad nije puno i razlog za nekakvu paniku, ali kroz razdoblje 10 godina to je 5 cm. Kroz razdoblje od 100 godina već se približavamo iznosu od pola metra. Ponovno, ništa kataklizmično. Nećemo sad imati Jadran koji će poplaviti sve jadranske obale, gradove i naselja, ali će imati dijelove obale, otoke gdje predajemo to kopno moru. I more će... I plavit će se obale, vjerojatno sve češće toga, to već sad vidimo. E dobro, sad smo definirali problem. Hajmo malo razgovarati o tome kako ga ipak na neki način zaustaviti. Je li onda ključ, kao što slušamo cijelo vrijeme, odustajanje od fosilnih goriva? Je li to ono ključni korak koji moramo poduzeti? Imamo u Hrvatskoj i sustav obrane od požara, i sustav obrane od poplava. Mi meteorolozi radimo sustav za prognozu vremena, surađujemo sa civilnom zaštitom za... U tom smislu, to je sve nekako prilagodba i na klimatske promjene, nekakve prirodne anomalije koje se događaju. Te sustave treba briniti i održavati. E sad, druga stvar, drugi pristup, ono što stvarno ulazi u izvor problema, ovo što ste vi naznačili u pitanju, je rješavanje uzroka klimatskih promjena. To su prvenstveno emisije stakleničkih plinova i deforestacija šuma itd. Svijet emitira 40 milijardi tona ugljičnog dioksida. Hrvatska tu dolazi sa svojih recimo 20 milijuna tona CO2 svake godine. Ono što je sretna okolnost zadnjih nekoliko godina, ta brojka stagnira, nije u nekakvom fazi eksponencijalnog rasta. I imamo sreće od tih 40 milijardi tona CO2, otprilike pola odlazi u oceane, može se utopiti u oceanima, šume mogu apsorbirati dio viška i ono što nama ostaje u atmosferi je polovica, otprilike 20 milijardi tona. Ono što je problem je što se to ponavlja iz godine u godinu. Ove godine 20 milijardi tona, ove godine 20 milijardi tona. Mi povećamo, mi mijenjamo kemijski sastav atmosfere, unosimo plin jedan koji postoji u prirodnim količinama, ali nikad za vrijeme ljudske povijesti nismo imali ovako visoke koncentracije stakleničkog plina koji dodatno zagrijeva atmosferu. Kako onda riješiti taj problem? Pa smanjiti emisije tih stakleničkih plinova. Mi danas znamo da oni prvenstveno dolaze od paljenja i korištenja ugljena, nafte i plina. Ono što je sretna okolnost, pogotovo ovo desetljeće koje je pred nama, što nakon dugo godina razvoja prvih nekih prototipa, mi danas imamo tehnologiju koja može zamijeniti takve sustave energije. Mi ne moramo sad iscrpiti zadnji atom metana, zadnji barel nafte, da bismo tek onda krenuli na obnovljive izvore energije. Solarni paneli, vjetroturbine, pa čak i hidroelektrane koje smo imali još prije 50 godina. Sve su to tehnologije kojima možemo sada proizvoditi i toplinsku i električnu energiju na nekakav novi način, na koji održivi, koji utječe na okoliš, ali u puno manjoj mjeri nego ovi fosilni izvori energije. Ali, sad ponovno imamo ali, a to je energetska kriza. Vidimo da se čak i Njemačka vraća ugljenu, produljuje se rad termoelektrana. Koliko će nas cijela ova situacija sa energetskom krizom koju imamo povući natrag? Koliko je realno danas očekivati odustajanje od fosilnih goriva? Prije godinu dana ovo pitanje ja bih bio jako zabrinut. Znači, imali smo situaciju gdje nismo znali na koji način, koliko će biti topla zima 2022. 2023. Imali smo malo onda i sreće u nesreći. Tako je. Recimo, tri razloga od kojih je, znači, smanjena potrošnja u Europi, dostupne količine plina koje je došlo sa tankerima, ne više toliko cjevovodima, i topla zima su jako olakšali situaciju u Europi. Mi evo ovu zimu imamo još pred sebe, možda trećinu zime koju treba se grijati, treba cijeli sustav proživjeti. A smo imali sretan redosljed događaja u ovom energetskom smislu. Poslije tamo žrtve u Ukrajini koje su katastrofalne, taj problem i dalje ostaje. Prošle godine stvarno Europa ogromne količine ugljena uvozila dodatnog. 30 elektrana dodatnih koje su bile prethodno ugašene u Europi vratilo natrag u funkciju. Kad gledamo sad retrospektivno zadnjih godinu dana, od te sve količine dodatnog ugljena koje je uvežen u Europu, pod pretpostavkom da ćemo imati vrlo hladnu zimu i moramo od nekud proizvati električnu energiju, trećina je potrošena. Znači, srećom nismo, i te elektrane koje su radile su možda radile 20%, kad se gleda cijelo to razdoblje, nisu bile 100% vremena u funkciji, da su 100% dodatno radile. Činjenica da je pojačana potrošnja ugljena u Europi, smanjena je plina i nafte. Ali ne u toliko mjeri koliko smo strahovali prošle godine. Tako da zapravo zadnjih nekoliko mjeseci mi imamo pad opet korištenja ugljena u nekom europskom energetskom miksu.
A stvari se toliko brzo razvijaju da doslovno čovjek treba pratiti na mjesečnoj, na sezonskoj razini. Da, ne usudim vas ni pitati što će biti sljedeću zimu. Da. To je, da. Znači, sezonske prognoze razgovarali smo u ovom Pacifiku, stvarno pojava ovog laninje omogućava tim državama koje su u Pacifiku da već dosta jasno mogu prognozirati sljedećih 6 mjeseci šta će biti sa temperaturom, sa oborinom. U Europi je to složenje. U Europi ne možemo raditi tako dugoročne pozdane prognoze. Mi zapravo danas ne možemo reći, ok, zima 2023. četvrte će biti toplije ili hladnije od prosjeka. Ove godine, iz perspektive energetike, smo imali sretan redosljed događaja. Što kažete, vrijeme odmiče, spremno već dočekujete da ćemo doći do tog, to je nekakve magične linije koju ne smijemo prijeći, a države, odnosno oni koji odlučuju, se malo ipak nonšalantno ponašaju prema tome i gledaju svoj nekakav kratkoročni interes, a ne baš toliko taj dugoročni, jel? Nije. Meni kao klimatologu je frustrirajuće, ali ono što mi je stvarno puno optimizma vidim, ovih dana je izašlo jedno izvješće o proizvodnji električne energije u Europi. Znači, samo električne energije, ne energije u transportu, toplinske energije u industriji, nego samo električne energije. Vrlo vjerojatno će Europa vrlo brzo dekarbonizirati cijelu svoju proizvodnju energije. Čak i u Hrvatskoj imamo veliku proizvodnju električne energije iz hidroelektrana. Solidni smo sa vjetroelektrana, otprilike instalirano 1 gigawatt kapaciteta, taj bi broj možda trebalo za faktor 3-4 povećati, ali tu smo. Ono gdje je dosta kasnim, ali neke susjedne zemlje su jako napredne, recimo solarna energija. Sve u svemu u Europi, kad se gleda na njegovo cijela Europska unija, proizvodnja električne energije iz vjetra i sunca je probila pojedinačno i onu iz plina, i onu iz ugljena, i onu iz hidroelektrana, iz nuklearnih elektrana. Proizvodnja električne energije, optimistična sam stvarno u Europi, pa čak i u Hrvatskoj. Imamo puno problema sa sporošću, dozvole, neke se investicije su zaustavljene zbog različitih problema, ali i građani sami su spremni uložiti nekakva svoja sredstva da bi proizvodili električnu energiju na svom krovu. Meni je to prekrasna ideja da čovjek veliku količinu svojih energetskih potreba može proizvesti u svom dvorištu. To mi je super. Pa nekako ti električni automobili više nisu nedostižni kao što su nekada bili. Je. Znači, električna vozila nisu zelena u smislu da nemaju nikakav utjecaj na okoliš, ali su zeleni od postojećih tehnologija i stvarno postaju i financijski dostupnije sve većem i većem broju građana. Kako budu dostupna ona, mi moramo paralelno graditi tu mrežu punionica, neka tih vozila se mogu i doma puniti. I polako u Hrvatskoj, 1000 po 1000, raste broj električnih vozila na našim ulicama. Nije to jako, recimo, like sam za tu temu, ali mi je jako zanimljiva veza turizma i energetike u smislu ovog transporta u Hrvatskoj, je da, recimo, da stavimo prste u uši i kažemo, nas u Hrvatskoj ne zanima električna vozila, mi nećemo kupovati električna vozila, a dolaze nam turisti koji dolaze sa svojim, nećemo sad reklamirati niti jednog proizvođača, koji očekuju da postoji infrastruktura gdje oni mogu napuniti svaki 300 km svoje vozilo. I natjeraće nas na promjenu. I natjeraće nas, i to se događa. Čini li se onda vama da je taj plan koji je Europska unija stavila ispred sebe, taj veliki zeleni plan, će stvarno biti onda ostvariv do 2050. Znači klimatski neutralno gospodarstvo? Pa recimo ovaj dio za proizvodnju električne energije mislim da je izvediv. I stvarno su kolege energetičari, inženjeri doslovno čuda napravo zadnjih 10 godina. Ja kad sam bio student, fotopaneli, vjetroturbine, to je bilo preskupo. To nije bilo konkurentno na tržištu. Danas je ta tehnologija koja je ekonomski dostupna. Čovjek može ignorirati klimatske promjene, čisto gledati hladnom logikom koliko to košta, iće na solarnu energiju, iće na vjetroelektrane. Dijelovi tog plana su ipak zahtjevni. Recimo, potrebno je u skopu tog plana energetski podići učinkovitost naših zgrada. Danas puno zgrada, pogotovo starije izgradnje, nisu dobro izolirana. Puno energije, toplinske curi, nepotrebno, da li kroz prozore, da li kroz lošu fasadu. I taj plan planira ogromnu obnovu cijelog fonda zgrada stambenih u Europskoj uniji. Ta stvar mi se čini da ide malo sporije. Ono što mi je tu zgodno, što raste potreba za vještim poduzetnicima, malim poduzetnicima. Znači, nije samo poslovi za nekakve velike firme koje znaju instalirati od fotopanela, klima uređena, toplinski pumpi, staviti fasadu neko kuće, popraviti sve te uređaje. Tako da plan taj Fit for 55 će biti zahtjevan financijski da se instaliraju neki veliki projekti,
ali će biti prilika i za građane i za poduzetnike da sudjeluju stvarno izgradnjene nove Europe. Na kraju cijele priče, ako taj plan uspije, Europa će biti nekakav role model. Znači, sa našim emisijama danas cijela Europa plus Velika Britanija, to su otprilike 10% svjetskih emisija. Da smo mi danas na neto nuli, da danas ono, Hrvatska emitira nula CO2, nula metana, nula dioksida oksida, tako sve druge europske zemlje, i dalje nismo riješili globalne klimatske promjene. To nisu europske klimatske promjene ili hrvatske klimatske promjene, to su globalne klimatske promjene. Neovisno o tome, mislim da ako se to riješi u Europi, puno će se naučiti u tom procesu i moće Europska unija plus još par tih točaka u svijetu koji su progresivni, biti nekakav model, riješiti se neke tehnološke ograničenja kako da onda neke afričke države ne moraju ponavljati sve greške u koracima. Ne moraju odmah prolaziti kroz sve te međufaze, fosilna goriva, nekakva kriva rješenja, nego mogu odmah skočiti na održiva i bolja rješenja. Vrlo često svjedočimo nekom nepovjerenju. Otkud toliko nepovjerenje i razno razne teorije zavjera nastaju oko tih klimatskih promjena, pa čak i u znanstvenim krugovima se može čuti kako su to samo nekakve prirodne katastrofe, bilo ih je uvijek, bit će ih i u buduće, da to faktor nekakav ozbiljan nije, da je to više politička agenda, priča o klimatskim promjenama. Kako vi na to odgovarate i kako vi to sebi tumačite? Kad bi se gledalo čisto sa znanstvene strane, to će biti možda kontroverzna izjava, ali sa znanstvene strane su klimatske promjene, ajmo to tako reći, dosadan znanstveni problem. Zašto dosadan? Zato što je razumijevanje problema, fizika problema, poznata već od 19. stoljeća. Imamo atmosferu, mijenjamo je kemijski sastav, unosimo više CO2 nego što je prirodno očekivano normalno, raste temperatura planete. I to doslovno znamo sredina 19. stoljeća. Znači, stvarno je moguće ponekad naći primjer u geološkoj povijesti planeta gdje se planet zagrijava. Ne zbog ljudskih aktivnosti, zbog nekih prirodnih efekta. Ali danas i prije 30 godina, prije 50 godina znamo da promjene koje detektiramo u recentnoj povijesti, znači sad, stanje 100 godina, su 90% zbog ljudskih uzrokovanih klimatskih promjena. Ovaj drugi dio vezan za skepticizam, to je opća pojava. Vidjeli smo sad u slučaju COVID-a, postoji velika nepovjerenje u znanstvenike općenito. Ja uvijek pokušavam reći tako javnosti, pa i članovima obitelji, prijateljima. Ja osobno i neki moji kolege, kad bismo zajedno našli neku teoriju koja bi bolje opisala klimatske promjene, mi bi bili slavni. I objavimo 2-3 članka, mi bi imali super poslove, zvali bi nas po cijelom svijetu, držimo predavanja tu temu. U znanosti je to zapravo imperativ. Znači, stalno se napadaju te postojeće metode i to je super stvar sa znanošću. Ako se nekad i promijeni nekakva interpretacija, to je znak da imamo bolje objašnjenje, da promjene oko nas, da možemo bolje objasniti i bolje reagirati. Ali ova priča, više CO2 atmosferi, klimatske promjene, porast planete, temperatura Zemlje, sve te posljedice koje imamo, to je prošlo se već jako puno testova. Vrlo jasno razumijevanje i vrlo, vrlo snažna interpretacija što se zapravo događa. Koliko smo mi u današnjem svijetu sa svim uređajima kojima raspolažemo previše opterećeni s tim da u svakom trenutku moramo znati kako će biti vrijeme? Očekujemo li malo previše od meteorologa? Ne očekujete. Znači, meteorolozi zato i postoje kao znanstvena disciplina i kao ta praktična disciplina da pruža građanima, državnim tijelima, javnim tijelima, industriji, različite meteorološke, klimatološke, evo, mi na DHMZ-u imamo i sektor za hidrologiju, i sektor za kvalitetu zraka i takav tip informacija. Kako to radimo? Moramo mjeriti situaciju na terenu, u vodama, u zraku, sa kvalitetom zraka i slično. I onda kad se to skupi, kad skupimo baze podataka koje su dugačke 10, 30, 50 godina, možemo razmatrati trendove. Drugi tip informacije su različiti modeli, znači pokušaj da znanje koje imamo o klimatskom sustavu, da to formaliziramo i da radimo prognoze. Nekad ste zadovoljni sa našim prognozama, nekad ste manje zadovoljni sa našim prognozama. Kao što se rade prognoze vremena, rade se takve i klimatske projekcije, hidrološke prognoze, prognoze za kvalitetu zraka. Tako da je jedan dinamičan posao koji se, evo, svaki dan provjerava. I mi na DHMZ-u nekad dobijemo pohvalu, moram priznat, ali češće dobijemo kritike. Krivo ste napravili. Nije bilo minus 15, bilo je minus 10. Evo, vi ste mi rekli o problemu u prometu. Postoji velika potreba za informacijama o vremenu. I ono što vidimo u zadnje vrijeme je fascinantnu stvar da nam pomažu u našem radu informacije koje mi dobivamo od građana. U smislu, neki građani su stvarno spremni sami uložiti 1000-2000 eura, kupiti metrološku postaju, staviti u svoje dvorište na neku lokaciju koja je možda nama nedostupna.
ili su spremni staviti web kameru na neki dio Hrvatske koji nam nije dostupan itd. Ili javiti informaciju da se javila poledica na terenu. Tako da postoji ta zanimljiva interakcija gdje nam sad i građani mogu javiti podatke o stanju vremena i voda u svom. Da ne budemo previše kritični, što je realnost? Što možemo očekivati? Koliko je dana unaprijed realno očekivati dobru prognozu? 5 dana, mislim da je građani koji možda dulje prate vremensku prognozu, vide da su te prognoze poznane. Budu situacije kada atmosfera nepredvidivija. Nije nam svaki dan jednaka situacija, jednaki početni uvjeti, jednaka stabilnost atmosfere da možemo se jednako daleko gledati u budućnost. Ali recimo u prosjeku 5 do 7 dana su danas pouzdane vremenske prognoze. Prije 20 godina možda to bilo 3 dana, prije 50 godina možda 1 dan unaprijed i tako dalje. Ali meteorologa kao znanstvenik napravio veliki pomak. Cijela priča krenula kraj 19. stoljeća. Prvenstveno bila motivirana sa pomorskom prognozom i stanjem na morima svjetskim. Da nema cijele te porodne informacije od građana, mi smo nezadovoljni sa nekim elementima. Recimo prognoza količine oborine. Mm-hmm. To nitko nije zadovoljan u svijetu i puno novaca, puno mladih ljudi pokušava razviti neke nove metode da te prognoze budu još i bolje. Evo na samom kraju dajte nam savjete. Što svatko od nas kao pojedinac može učiniti da da svoj nekakav doprinos borbi protiv klimatskih promjena? Puno znači da ljudi uče to, da se informiraju o toj temi i mislim da je to sretna okolnost u smislu da postoji sve više pouzdanih informacija o klimatskom sustavu i o klimatskim promjenama. I mediji uče toj stvari, i mi znanstvenici stalno imamo nekakve nova saznanja, i građani. Jer recimo ja govorim o klimatskim promjenama tamo je 2010. 11. kad su me tak ljudi prvi put pitali. Vidi se napredak, vidi se da ljudi bolje razumiju problem i sama pitanja i vaša su zahtjevna i treba ih pažljivo i formulirati i odgovoriti na njih. Znači, jedna stvar koju znači svako može bez puno ulaganja je stvarno čitati pouzdane izvore informacije. DHMZ, ovaj IPCC kojeg smo spomenuli, Svjetska meteorološka organizacija, Europski Kopernikus, sve su to nekoliko izvora informacija o stanju klime u svijetu, Hrvatskoj i Europi, koji su pouzdani, koji su filtrirani u smislu da su prošli nekakve recenzije i da stoje puno znanja i pažnju u tim rezultatima. Oni građani koji imaju dostupna financijska sredstva za instalaciju fotonaponskih panela, za instalaciju toplinske pumpe za grijanje i hlađenje, možda za kupovinu električnog vozila, sad subvencije, bez subvencije države, zašto neću u tom putu? To više nisu projekti koji se isplate nakon 7-8 godina, nego nakon 3-4 godine možda. Imaš jedna stvar, možda to kao državni službenik ne bi previše trebao naglasivati, ali čisto kao građanin, pratiti političke stranke, pokrete koji govore o klimatskim promjenama na odgovoran način. Ići na izbore i onda podržavati opcije kojima je stalo da Hrvatska... Mi ne želimo da 2100. ili 2200. bude potopljen Dubrovnik i Split. Znači, mi želimo dugoročno sačuvati našu obalu i našu plitku vodu i ne želimo da je svako ljeto u Hrvatskoj požar i da je neki otok izgori. Mi želimo dugoročno, a mislim svi građani u Hrvatskoj, brine li klimatske promjene ili ne, želimo imati okoliš koji je održiv, u koji će i naši klinci i naši unuci imati i pitku vodu i ugodan okoliš i stabilnu proizvodnju hrane. Tako da ta tema mislim da je od interesa stvarno građanima. Treba malo paziti, postoje i pojedinci i industrije koje žele prodati neka brza rješenja koja su zapravo neučinkovita, koje možda malo prenapuhuju uspjehe svojih inicijativa, a skupa su ili neučinkovita. Tako da, evo, velika interes kojeg treba onda opravdati. Tako da hvala vama na ovoj emisiji da malo tim temama razgovaramo. Hvala i vama. Nastavit ćemo i u buduće, ja se iskreno nadam. Evo i nadamo se da nam budućnost donosi puno više pozitivnih pomaka, a manje vremenskih ekstrema. Gospodine Gidler, hvala vam na svim objašnjenjima i što ste bili naš gost. Hvala vama na pozivu. Hvala i vama, dragi gledatelji. Do novog razgovora s razlogom. Doviđenja. Ты не хочешь, чтобы я...